zajednički susret križmanih autokarava. Evo danas smo vam pripremili, odnosno doveli smo vam jednog čovjeka koji je zaista možda malo drugačiji od naših svećenika koje poznajete do sada. Zašto? Jer je iz ove sredine, iz Krčke biskupije koje vi pripadate. Kako se zove Krčki biskup? Ivica, svaka čast, bravo. Znači, iz Krčke biskupije je otišao u jednu daleku, daleku zemlju. Hoće vam sve lijepo detaljno ispričati o tome. A zašto smo njega danas doveli? Zato što je ovaj tjedan i sutrašnji dan svjetski dan misija. Znači, misije su zemlje gdje je velika potreba, gdje ima jako puno gladnih ljudi. Evo velečasni Ivica Kordić sa moje desne strane. Evo, zamolit ću vas jedan lijepi pljesak za njega. Srpske biskupije otišao u Zambiju. Kad je Zambija? U Africi, svaka čast. I on će vam danas prezentirati što se sve događa u toj Zambiji, kako su velike potrebe tamo i da nas malo raspoloži za ono što ćemo poslije raditi. Ono što ćete vi poslije raditi svojim rukama će pomoći da ljudi na sutrašnjim misama mogu to kupiti što ste vi napravili i da ide to i gladnoj djeci. I dan danas djeca poput vas i mlađa umiru od gladi. Oče naš, koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljevstvo Tvoje, budi volja Tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji. Zdravo Mario, milosti puna Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje Isus. Molit ću vas za lijepu pažnju, jer sad će nam časni Ivica uz prezentaciju, evo sve lijepo ispričati o njegovom radu. Hvala lijepo. Hvala. Pozdrav svima, dobro jutro i dobrodošli na ovo okupljanje danas. Pitao sam prije da li znate ovu pjesmu koju su pjevali na početku, pa sam čuo da neki od vas znaju, jel? A znate kako to ide melodije? Kad se pjeva, a? Ali vi kao da volite više slušati nego pjevati, jel? U Africi je obrano. Tamo može bolje više pjevati nego slušati. Da je neko počeo pjesmu kao ovdje danas, to bi svi tamo odnosno vjerovali, jer njima bez pjesme nema života. Bio sam u Zambiji prije više vremena, od 86. do 2001. 15 godina. Pa onda sam došao u Hrvatsku, tu u biskupiju, kad sam tu bio skoro 20 godina i sad sam se opet vratio natrag, prije 2 godine. Tako da sam do sad 17 godina u Zambiji. Iskazivanja, poštovanja prema Bogu, prema crkvi i ovo je u stvari njihova molitva. Izražena kroz pjesme. Evo, oni se tu dođu, pa se klanjaju, iskazuju svoje poštovanje. A inače, molitva je kod njih normalna stvar. Normalna stvar, rekao sam, bez obzira kojoj crkvi pripadaju. Da li biste vi ikada ovdje vidjeli 3-4 muškarca, zrele dobi, ne stara, nego u najjačoj snazi života, da vam rade na kući, zidaju kuću i dođe vreme ručka kojeg oni sami tamo kuhaju, a sastoji se od malo palente i možda malo zelenja, sjednu oko toga. I prva stvar, šta je? Ako su katolički, se prekrižiti i pomoliti. Oni prihvaćaju stvarnost. Siromašni, jadni, koji put bez hrane, koji put
napola odjeveni, pogotovo djeca, ali oni žive život bezbrižno. Bezbrižno. Tamo nemate svađa, tamo nemate tučnjave, ja nisam to uopće vidio ni čuo. Mi imamo 2000 djece preko puta, kad je škola, tamo nema uopće galame velike. Ja isto kažem da ako neko ide u Zambiju ili u misije kao volonter ili šta već je, 2 tjedna, 3 tjedna, mjesec dana, 3 mjeseca, ti ljudi malo šta mogu dati misijama, ali kroz to vrijeme mogu jako puno naučiti. I to ovdje može jako puno značiti. Da ne misle da je sve u trčanju, u novcu, u markicama, ne znam šta, u dobroj plaći, nije sve u tome. Život se sastoji u tome da ti živiš normalno, da živiš mirno, da si zadovoljan, da ne patiš od raznih boleština koje ti donosi ovo vrijeme, nego živiš normalnim, običajnim, svakidašnjim životom. I s tim si zadovoljan i miran. U tome se sastoji život. I da si sposoban prihvatiti svakoga čovjeka, bez obzira kakav je, jer bogat, jer siromašan, iz ove obitelji, iz one obitelji, inteligentan ili manje inteligentan, to uopće ne igra ulogu. I tamo se ove kvalitete koje čovjeka čine čovjekom, a onda i nas kršćane čine ljudima i kršćanima, se može jako, jako dobro naučiti. I kad se vraćate u Zambiju? U petak. I koliko ostajete? Još 2 godine. Znači, nećemo veličanstvo ga vidjeti 2 godine, ostajemo u Zambiju. Bože, ja veliki mjesec za njega. Iza mene vidite puno križmanika, imamo susret svih križmanika otoka Raba. Ovaj put su nam teme misije. Došao nam je veličanstveni Ivica Kordić koji je u misijama u Zambiji. On nam je malo govorio o svome radu tamo, malo raspoložio križmanike za potrebite, a oni sada iza mene izrađuju bookmarkere, čestitke, krunice, desetke, izrađuju sve ono što ćemo sutra lijepo fino prodavati ljudima koji će onda s tim novcem evo financirati one najpotrebnije u Zambiji kod veličanstvenoga Ivice Kordića. Evo, hvala svima koji nas pratite i podržavate prije svega molitvom, a onda i pomoću za sve one potrebite preko naših križmanika, za naše križmanike, za potrebe u Africi, u misijama u Zambiji. Bog vas blagoslovio. Ovo je dobro. Da.